Prije tri dana smo ovdje u Hrvatskom saboru raspravljali o novom prijedlogu Zakona o radu. Tada je rečeno da je pronađeno rješenje, kompromis koji je najbolji za sve tri strane. Za radnike, poslodavce i za državu. Međutim, čuli smo u raspravi da nitko sa tim prijedlogom Zakona o radu nije zadovoljan. Koliko je iluzorno očekivati da će novi Zakon o radu koji smanjuje radnička prava pogodovati radnoj atmosferi u Hrvatskoj i koliko će se pomoću tog Zakona o radu poboljšati uvjeti rada radnicima, dovoljno govori i recimo situacija koja se događa ovih dana u Konstruktor inženjeringu, gdje radnici pokušavaju dobiti plaće, zaostatke plaće čak iz 2012. godine. Međutim, zakoni omogućuju poslodavcu da godinama izbjegava plaćanje radnika, da godinama izbjegava isplatu plaća i da godinama zavlači postupke koji su zakonom propisani. U svemu tome svesrdno mu pomaže država. 28.1.2013. godine otvoren je predstečajni postupak. Radnici, bivši radnici, nisu vjerovnici predstečajne nagodbe i prema zakonu njihove tražbine, kao i tekuće plaće, imaju prioritet u isplati. Ali nema sankcija za nepostupanje. 27.11.2013. godine donešeno je prvostupanjsko rješenje Trgovačkog suda u Splitu o sklapanju predstečajne nagodbe. No kako su svi vjerovnici uložili žalbe, 26.2.2014. godine ista sutkinja Trgovačkog suda u Splitu vraća sve u ponovni postupak. I što sad radnici čine? Što radnici mogu? Ovaj postupak može trajati godinama. Tako dugo dok vjerojatno radnici ne umru. Zbog nefunkcioniranja pravne države, zbog toga što Vlada svaki puta kada se pojavi neki problem u poduzeću koje nije u vlasništvu države, kaže mi tu ništa ne možemo. Onda je ona Nietzscheova da je država laž, točna. Što će građanima Republike Hrvatske država ako država ne može zaštititi građana? Što će hrvatski sudovi ako sudovi suduju godinama i ako kada bi trebalo doći do završetka postupka svaki put se vraća postupak na prvostupanjski sud? Radnici Konstruktora prisiljeni su, kako bi zaokupili pažnju hrvatske javnosti, kako bi zaokupili pažnju hrvatske vlade, kako bi zaokupili pažnju hrvatskih sudova, na štrajk glađu, čemu se protive i sindikati jer ne podržavaju da si radnici narušavaju zdravlje i da ugrožavaju vlastiti život. Međutim, mi političari izgleda dopuštamo i olako se odnosimo prema problemima radnika koji nisu dobili plaće u 2012., koji nisu dobili nekoliko plaća u 2013. i kojim se neredovito isplaćuju plaće u 2014. godine. Zato apeliram na Vladu, apeliram i na sudove, što vi kažete ne smije se utjecati na sudove, da rješavaju predmete u razumnim rokovima. Međutim, ova Vlada nema hrabrosti napraviti reformu sudstva, pravosuđa i zbog toga danas imamo postupke koji odlučuju o sudbini radnika koji traju godinama. Hvala.
Hvala lijepa i vama poštovani kolega. Uobičajeno za ovakav pristup rasprava moram reći da teze koje se iznose u ovakvim slučajevima najmanju ruku su za diskusiju. A mi nemamo poslovničke mogućnosti sada da te teze raspravljamo, potvrdimo ili osporimo u demokratskoj raspravi. I to je problem ovakvog iznošenja stajališta. Tim više ako se zalažemo, a moramo se zalagati u Hrvatskom saboru za vladavinu prava, a ne arbitrarno političko razmišljanje.